si planina, teci drago, samo teci. Pozdrav gradonačelniku grada Dubrovnika, gospodinu Matu Frankoviću. Pozdravljam. Značajan poslovni pothvat. Urbanističke uvjete izgradnje uz... Na temelju ovih uvjeta izrađeno je 7 idejnih rješenja mosta. 3 lučne varijante, kontinuirana betonska. Mi njihovo rada na prilazima i na samom mostu. Štovani graditelji, još jednom svima vala velika hvala. Zato je ovaj projekt puno više od same građevine. Osim važnosti infrastrukturnog povezivanja i oplemenjivanja grada Dubrovnika i okolice, most doktora Franja Tuđmana već 20 godina svakodnevno povezuje obitelji i prijatelje koji prolaze njime vraćajući se u svoje domove ili u domove svojih bližnjih. Mi smo, naravno, kao vlada i ministarstvo ponosni na sve ono što danas ulažemo u prometnu infrastrukturu, jer je vrijednost svih tih investicija veća od 25 milijardi kuna i, naravno, i ovo današnje obilježavanje, otvaranje ovoga mosta je uvod u ono što nas očekuje ove sezone. Činjenice da je projekt krenuo 89. pa je stao zbog razaranja Dubrovnika, zbog okupacije dijela našega teritorija i njegova izgradnja u 3 godine od strane Hrvatskih cesta u razdoblju kada smo kretali prema europskom putu su zaista važne faze razvoja Hrvatske i razvoja naše prometne infrastrukture. Ovaj most koji je omogućio stanovnicima Dubrovnika, ali svima koji u njega dolaze, da na kraju puta vrlo brzo dođu u grad ili krenu dalje prema Konavlima, je sjajan arhitektonski stejt. Čestitamo! Ovo je više, ovo!